dakle, odgovor iz HDZ-a i Andreja Plenkovića je zapravo da oporba fabricira teme zbog toga što su slabi, što nemaju snage, a HDZ stoji jako dobro unatoč svim ovim aferama koji doista iz jedna od jedan izlaze. Je li zapravo jednostavno činjenica da sve ove afere nešto te HDZ-u zbog slabosti i možda podijeljenosti oporbe? Evo, slušam i juče šefa IDS-a u našem predsjedniku govori Paus Peđa Grbin, nema snage da nas povede. Je li nekakva razdor među oporbom i slabost oporbe djelomično razlog to što HDZ-u mogu biti tako samouvjereni? Oni mogu biti jako samouvjereni zato što je lopovski mentalitet do te mjere zasjenio sve ostalo. E to je razlog njihove samouvjerenosti. Krađa i lopovluk. A o tome tko će ili neće dobiti izbore, kakav je rejting, kad se dogodi ovakva krađa, to je toliko nebitno. To je toliko nebitno. Bitno je samo da ovome jasno govorimo i da spriječimo da se ovo događa i u buduće. Ako to nećemo spriječiti danas, a onda će to građani spriječiti na izborima. I to je jedini odgovor koji vam na to pitanje mogu dati. Hoće. Već su jednom, pa su možda malo zaboravili. Ali hoće. Spriječit će. Hvala.